teško je tebi bilo šta razumjeti. Kao pet puta si rekao, ja ništa ovdje ne razumijem. Pa kako ćeš ti razumjeti? Niko i ne očekuje da ti nešto razumiješ. Svi očekuju ovdje da ti ništa ne razumiješ. I svi očekuju ovdje da slušaju kako ti ništa ne razumiješ. I svi shvataju da ti stvarno ništa ne razumiješ. I svi su pomireni s tim da ti nikad ništa nećeš razumjeti. I svi su uvjereni da god traje ova skupština, dok ti sjediš ovdje, ti ništa shvat nećeš, ni ćeš šta razumjeti. Ni ćeš moći kome da objasni da nešto razumije. Ti si naprosto nerazum. Ovo je sitna mala podvala, negdje skupljena na periferiji, bio ne znam nija koje priče, u koje kože, šta, ja ništa ne razumijem ovdje. Nisam ni potrudio da je htio da nešto razumije, ali ja sad kontam da oni ne može da razumije. Tako da u tom pogledu apsolutno shvatam da ovdje ići na razumijevanje je tema koju on pokrenuo veoma važna. Kako čovjek da razumije kad ne može da razumije? A šta da razumije kad ništa ne razumije? Kako da razumije kad ne može da razumije? Kako će razumjeti kad ništa živo ne zna? Osim da galami širi neki populizam. On kaže, pet puta ja ništa ne razumijem. Pa ne moraš uvjeravati, mi znamo da ti ništa ne razumiješ. Mi znamo da si ti izopšten iz logike. I u tom pogledu smatram da stvarno ove podvale tipa šta je ovo, ja ništa ne razumijem. Ja mislim stvarno da je beskorisno pokušavati da on nešto razumije. To je gubljenje vremena očekivati da on nešto razumije. Gubljenje vremena i napora, svakog vrsta smislenog napora da on nešto shvati. Pa zato mislim da ne moraš nas brati toliko glam da ti ništa ne razumiješ. Pa ne razumiješ ništa, stvarno ne razumiješ. Ja ne očekujem da ćeš ti nekad nešto razumjeti. Razumijeti znači imati neku logiku. Znači uvažavati neke argumente. Uvažavati procedure. A opet, ako nemate sposobnost za to, onda ništa ne razumijete. A vi uopšte nemate sposobnost za to. Zato ništa i ne razumijete. Zato si... Objašnjavam da ne razumiješ. Zašto ne razumiješ? Pokušavam da te opravdam. Ne razumiješ ništa. Eto vidiš, ne razumiješ ni moj napor da budem dobronamjeran prema tebi, da kažem da razumijem da ne razumiješ. U tom pogledu. Mislim, bako ove bombastične priče iznositi svakako je nešto što pripada samo vama. U pokušaju da napravite neku pozu. I sada, kako ćeš ti otići sad među narod i objašnjavati da nešto razumiješ? Kad ništa ne razumiješ. Sam si rekao da ništa ne razumiješ. Šta kaže, ja ništa ovdje ne razumijem. To je njegova rečenica. Stvarno interesantno. Čovjek ništa ne razumije. I mi trošimo ovdje vrijeme na njemu. Ovo je javnost, Narodna skupština, troši vrijeme na njegovo nerazumijevanje. Da li se sad radi o nerazumnoj osobi ili osobi koja ne može da razumije, to je sad neka mala granica, to treba naći gdje je tu mjera. U svakom slučaju, dakle, vjerujem da smo pri kraju. Ja ostajem pri zahtjevu da se glasa o mojoj ideji da se stavi vitalni nacionalni interes i odbaci odluka predsjedništva koje je za ove tri tačke dnevnog reda. A suvereno je pravo Narodne skupštine da povodom ovoga donosi zaključke i ja ću samo reći da ti zaključke koje donosi Narodna skupština za mene su uvijek obavezujući i ja to savršeno dobro razumijem za razliku od nekih koji ništa živo ne razumije.